nego o održavanju osnovnog javnog reda. Jer taj sustav prijeti destabilizacijom i kolapsom ako cijene energije i hrane prijeđu određene granice. Dragi moji, u prosincu 2025. držao sam svoj završni govor za Tehnoprah. Europa je iz dana u dan sve slabija zbog sankcionizma protiv Rusije ili drugačije rečeno zbog sankcionizma protiv sama sebe. Veliki dobitnik je definitivno Rusija. Rusija je ojačana u svojoj poziciji svjetske sile. Rusija ima izuzetno visoke cijene nafte i ostvaruje vrlo visoke prihode i time ima ogromnu prednost. Ovako, na kraju dana spirala se za Europu sve više steže. SAD ima vlastite sirovine. SAD je i dalje pomorska sila broj 1 i kontrolira trgovinu robom na svijetu. SAD ima sve mogućnosti koje Europa nema i tu Europa može reći da zatvorit ćemo zračni prostor, izvršit ćemo pritisak na SAD ili nećemo se uključiti u rat u Iranu. Ali jednu stvar treba sagledati realno. Europa se odvojila od Rusije, sankcionirala Rusija i zajedno sa SAD-om ulazila u ratove. Sada se povlači iz ratova i Europa ostaje vrlo izolirana i sama, bez sirovina i s punom ovisnošću o SAD-u, Bliskom istoku i Rusiji. Europa će na kraju morati nekoga moliti da joj osigura energiju, a ja mislim da će to biti Rusija na kraju, ipak. Ne treba se bojati da će Rusija napasti istočnu Europu ili Europu. Dovoljno je pričekati da Europa kolabira i tada će Rusija jednog dana uzeti ono što je ostalo. Imamo papiri, da, točno, europska ovca može tiskati papir. Mislili smo da svaku krizu možemo riješiti novcem, ali na istoku oni koji imaju sirovine, imaju stvarne vrijednosti koje su ključne u pravim krizama. To je strateška prednost koja se ne može riješiti centralnom bankom. Ne može se tiskati nafta, ne može se tiskati zlato, ne može se tiskati bakar. Isto vrijedi i za druge zemlje, ali nigdje to nije toliko izraženo kao u Europi. I tu se jasno vidi što nas nažalost čeka u ekonomiji. Većina ljudi nema ni približnu sliku o tome što nas čeka u sljedeća 2 do 3 mjeseca, niti općenito ove godine. Većina i dalje živi u iluziji i tržišta su i dalje nevjerojatno samouvjerena kao da će se pojaviti neko rješenje. Ali pogledajmo dublje. Kada dođu krize s hranom, vojska se koristi za održavanje osnovnih funkcija, primjerice proizvodnju kruha. To smo vidjeli tijekom arapskog proljeća i u mnogim drugim dijelovima svijeta. A što se događa u Hrvatskoj, koja slijedi svoj veliki uzor Njemačka, odnosno i Europska unija, odnosno europska ideologija? Vojska mora ponovno postati otporna, naoružava se, mobilizira se, bira se između vojske i civilne zaštite i obećava se da nitko od naših sinova neće ići na front. Da bi se kasnije ušlo u obvezu možda, ne znam. Ovdje treba razumjeti da se možda uopće ne radi o neprijateljima poput Mula u Iranu, Hutija u Jemenu ili Putina u Rusiji, nego o održavanju osnovnog javnog reda. Jer taj sustav prijeti destabilizacijom i kolapsom ako cijene energije i hrane prijeđu određene granice. I upravo prema tome idemo velikim koracima. Na to se pripremamo kao poduzetnici, ali kao ljudi, kao društvo koje se mora pripremiti. Ovi scenariji nisu fikcija, oni su vrlo realni. Ne treba ih se bojati, nego ih treba jasno vidjeti. Trenutno vidimo kratko smirivanje situacije. Saudijska Arabija je ponovno aktivirala staru naftnu cijev kako bi transportirala energiju prema Crvenom moru i dalje prema Europi. Ako se tamo nešto dogodi, Saudijska Arabija je odsječena od globalne trgovine naftom, kao što su već sada mnoge zemlje u zaljevu. 70% energije iz Bliskog istoka već je smanjeno. To se ne može vratiti preko noći. To su procesi koji su se gradili godinama i posljedice tek će se početi pokazivati. Inflacija će zbog toga snažno rasti.
Dakle, cijene nafte od $200 i inflacija iznad 20% su realni scenariji. Ne vjerujete da će cijene nafte ponovno padati? Trenutno imamo oko 7 milijuna barela dnevno koji idu preko Saudijske Arabije od istoka prema zapadu. Ali to su količine koje se relativno lako mogu zaustaviti ako se zatvore podmorski putevi. Posebno Bab al-Mandab, ako tamo dođe do eskalacije, igra je gotova. Cijene nafte odmah rastu za dodatnih $20 do $30. Vrlo brzo možemo doći do novih povijesnih maksimuma. Ako cijena nafte pređe 140 do $150, dolazi do ozbiljnih nestašica na tržištu. Reakcije politike tada će biti ekstremne i sve se to može dogoditi vrlo brzo. Zato se treba ozbiljno pripremiti za ono što dolazi. Nismo ni blizu kraja i cijene neće padati. Treba samo jasno vidjeti što se događa. I upravo zato, na kraju, želim dodati još jednu vrlo konkretnu i praktičnu informaciju. Mi kao Tehnoprak smo danas obavješteni da će od 4.5. na naše praškaste boje biti uveden dodatni energy fee koji bi trebao amortizirati trenutni šok na tržištu energije. U ovom trenutku još nemamo točnu informaciju koliko će taj dodatak biti, ali je sigurno da će imati direktan utjecaj na cijene. Hvala Bogu. Ne govorim ovo da bi stvarao pritisak, nego da biste imali jasnu sliku i mogli donijeti racionalne odluke. Ako gledamo čisto operativno i poduzetnički, ima smisla da se u ovom periodu svako od vas kratko zaustavi i pogleda. Koje boje koristi najčešće? Koje materijale troši kontinuirano? I da si eventualno osigura zalihu za naredna 1 do 2 mjeseca po uvjetima koji još uvijek vrijede danas. Isto vrijedi i za druge segmente. Kemiju, maskiranje, oprema, jer vrlo je vjerojatno da do kraja godine neće biti pogođen samo jedan segment, nego više njih istovremeno, kroz cijenu, ali i kroz dostupnost. Već sada vidimo prve znakove da se lanci opskrbe počinju lagano destabilizirati. Zato je po meni najvažnije ne reagirati panično, nego biti korak ispred. Tko jasno vidi što se događa, može se na vrijeme postaviti i sadržati kontrolu. Držite se, ja vas lijepo pozdravljam i hvala da ste mi posvetili svoje vrijeme. Pozdrav!